Ova knjiga je nastavak mog višegodišnjeg rada u području odnosa s javnošću, medija i lokalne samouprave. Ranije sam pisao isto tako prije nekih 10 godina nakon doktorskog rada jednu knjigu, a evo sada sam, mislim, za stepenicu na neki način više, još jednu knjigu u odnosu na javnošću, s tim da je ovoga puta sam obradio u Republiku Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. U sklopu knjige uradio sam jedno istraživanje, zanimljivo, mislim da je zanimljivo istraživanje u jedinicama lokalne samouprave, znači 20 gradova, sjedišta, županija u Republici Hrvatskoj i 17 gradova u Bosni i Hercegovini, 10 sjedišta županija, 6 u Republici Srpskoj gradova, sjedišta regija i Brčko distrikt. Mogu ukratko, mislim da se vas to najviše zanima, da se to sve zanima, reći da smo još uvijek daleko, jer sam ovdje usporedio Bosnu i Hercegovinu i Republiku Hrvatsku, čini mi se da smo dosta daleko od Republike Hrvatske, ali mislim da bi ova knjiga mogla upravo to poslužiti ljudima koji rade, službenicima za odnose s javnošću, pa i onima koji se znanstveno bave odnosima s javnošću u javnoj upravi, u lokalnoj samoupravi, evo da na neki način ukaže što bi to trebalo mi raditi u Bosni i Hercegovini da bi dostigli barem nekakvu razinu bližu Republici Hrvatskoj. Drago Martinović, znanstveni suradnik i docent, zaposlenik je javne uprave od 2008. do 2016. godine u jedinici lokalne samouprave na mjestu savjetnika za odnose s javnošću, a od 2016. do danas u županijskoj upravi na mjestu rukovoditelja. Prije 2008. godine zaposlenik je u realnom sektoru, aktivni sudionik Domovinskog rata, autor 3 knjige i većeg broja znanstvenih i stručnih radova i članaka iz područja odnosa s javnošću, novinarstva, online medija i lokalne samouprave, odnosno javne uprave, te sudionik brojnih znanstvenih i stručnih skupova u zemlji i inozemstvu. Oženjen je i otac 3 djece. Dame i gospodo, pozivam autora knjige, doktora znanosti Dragu Martinovića, da nam se kratko obrati. Izvolite. Hvala Marinko. Evo, ja ću za početak reći da sam, evo danas, inače sam sretan čovjek, ali danas sam posebno sretan, jer evo vidim da puno dragih ljudi ovdje je sam s nama i teško da ću možda ću opet nekad sljedeći put kada napravim drugu neku knjigu, ali ovoga puta stvarno sam stvarno u istinu sve vas, evo kako je i Marinko rekao, sve vas od srca pozdravljam. Ja već evo mogu par riječi reći, neko tko ne zna ovdje, ja već više od 20 godina bavim se lokalnom samoupravom, medijima i odnosima s javnošću, a u posljednjih, evo mogu reći 17-18 godina i znanstveno se bavim. Evo, reći ću da sam 2006. godine sam upisao poslijediplomski studij ovdje u Mostaru. Završio sam taj poslijediplomski studij, postao magistar znanosti i onda sam za evo, nekih par godina postao i zaposlenik na mjestu zaposlenik lokalne samouprave, na mjestu savjetnika, načelnika za odnose s javnošću i gdje sam evo, proveo nekih nepunih 9 godina i za to vrijeme mogu reći da mi je stvarno uistinu ta lokalna samouprava nekako ušla pod kožu. Evo, cijelo vrijeme, znači tih nekih 17-18 godina uradio sam puno znanstvenih i stručnih radova i zato mi je posebno evo, drago da evo, danas ovdje u lokalnoj samoupravi mi kažemo mjestu gdje sve počinje, jer 70% naših potreba, očekivanja prema nekim istraživanjima je upravo lokalnoj samoupravi. Znači to je mjesto gdje sve počinje. Neću reći da sve završava, ali sigurno je da sve počinje. Ja kada sam
Kada sam odlučio da radim ovo predstavljanje knjige, moram to istaknuti, malo mi je bio problem da sve skupim ove drage ljude, evo, koje vidite ovdje, i točno onako kako sam ja planirao, tu su, svi su oni, evo, vjerojatno i kasnije će ih naša moderatorica i predstaviti, vjerojatno su neki i poznati, i kada sam skupio, onda je trebalo dogovoriti datum, koji je datum. Tu mi je uistinu drago da je to baš danas, 1. srpanj, pa iz jednostavna razloga, dolazim iz Župe kod Čerin, prije dva dana mi smo proslavili našega nebeskog zaštitnika Petra i Pavla. Evo, iskoristit ću i prigodu da pozdravim našega župnika fra Marija, on je tu među nama. Ali isto tako, za 10 dana je još jedan veliki, evo, blagdan za mene osobno, kojega uistinu slavim, to je Sveti Benedikt. Tako da smo, evo, tako da sam negdje u tom vremenu, znači između ta dva, evo, sveca organizirao, i drago mi je, evo, da ste došli tolikom broju, i ja vam stvarno zahvaljujem na tome. A spomenio sam da je lokalna samouprava mjesto gdje se počinje, gdje sam i ja, evo, zahvaljujući, pa jednim velikim dijelom zahvaljujući gradonačelniku našega grada, gdje sam osim znanstveno, znači praktično se usavršavao, pa bi ja, evo, za početak pozvao gradonačelnika da nam se kratko obrati. Ovo je svakako, kako bi ga nazvao, i znanstveni i kulturni događaj večeras, zahvaljujući, evo, našemu dragi, i zato mu čestitam na ovomu što je večeras priredio, i njemu i njegovoj obitelji ovdje koja ga, evo, prati u njegovu radu. Ja i Drago smo, evo, kako je rečeno u uvodu, od kada je on počeo se baviti ovim odnosima s javnošću 20 godina u nekim intenzivnim odnosima, a evo, bio je moj savjetnik 8-9 godina, i on je to stvarno radio dobro. To su možda neki početci u novije doba o demokratskim ovim procesima, kad su mi gradonačelnici izabrani na izravnim izborima, onda je tu sad ti PR i odnosi s javnosti jako bili bitni, ali su nešto novo bili, i mislim da je Drago to stvarno dobro radio. Ma i domanu puno je radio, puno je volio je sve živo, na što se god uradi, da to je on objavljivao, da sam morao sam ga kočiti, ali ne, Drago je stvarno zahvalan, bio suradnik, i to je čovjek koji ima energije, puno energije u sve što radi. Evo, on je mijenjao i tih nekih poslova, ali u svemu gdje što god radi, radi sa puno energije, i uvijek želi da to funkcionira. Pa i ovo večeras, vidite, ovaj skup, nije lako skupiti ovoliko ljudi i ovakvih ljudi uglednih ovdje, i sa znanstvenika i prijatelja, nije to lako jednostavno, ali Drago kad radi, on to uradi tako dobro, i to je ono što njega krasi. Ja mu želim i buduće po tom redu puno zdravlja, i nek nastavi i dalje raditi kao što je radio i do sad. Drago, svako ti dobro živi. Srdačan pozdrav svima vama koji ste došli da svojom nazočnošću uveličate ovaj veliki događaj za mog dragog kolegu i prijatelja, doktora Dragu Martinovića. Za grad Široki Brijeg, za Zapadno-Hercegovačku županiju, za našu Hercegovinu. Na početku ću najaviti one koji će uz autora doktora Dragu Martinovića predstaviti knjigu Odnosi s javnošću u jedinicama lokalne samouprave. A to su prije svega dragi gosti iz Zagreba, inače hercegovačkih korijena, doktor Božo Skoko, redoviti profesor na Fakultetu političkih znanosti Sveučilišta u Mostaru, koji je ovdje danas i ulozi izaslanika nakladnika knjige Hrvatske udruge za odnose s javnošću. Poštovanje, dobroveče, dobro nam došli. Sa moje desne strane, profesor dr. Ilija Musa, izvanredni profesor na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru, friško iz Zadra stigao. Dobroveče.
Jake snage groda Dubrovnika brani docent dr. Đorđe Obradović s odjela za komunikologiju sveučilišta u Dubrovniku. Poštovanje profesore, dobro nam došli. I evo na koncu, ne manje važan, jake snage Mostara, kolega Miroslav Landeka, savjetnik za odnose s javnošću u gradskoj upravi grada Mostara. Kolega, dobrodošli. Hvala lijepa, dame i gospodo, dragi prijatelji, poštovane kolegice i kolege. Ne želim da zvuči poput floskule, ali neizmjerna mi je čast što sam bio recenzent ove sjajne knjige i što danas mogu govoriti kao predstavnik sunakladnika Hrvatske udruge za odnose s javnošću. Dakle, Hrvatska udruga za odnose s javnošću je krovna institucija koja okuplja sve PR-ovce u Hrvatskoj i negdje prije 15. godina pokrenuli smo biblioteku gdje objavljujemo recentna znanstvena i stručna dostignuća iz inozemstva i naših krajeva i moram priznati da je ovo prva knjiga u našem nizu gdje autor dolazi iz Bosne i Hercegovine. Naravno da svaki novi naslov prolazi jednu kritičku prosudbu da li je dovoljno relevantna, da li je dovoljno dobra i kvalitetno napisana da bude uz rame sa Ann Taylor i ne znam niz drugih svjetskih autora čije smo knjige prijevoda objavili. Stručni savjet Hrvatske udruge za odnose s javnošću je uistinu bio složan oko ove knjige i sa komplimentima našem dragom Dragi dao zeleno svjetlo da može uvrstiti ovu knjigu u niz izdanja Hrvatske udruge za odnose s javnošću. Ova knjiga je posebna iz nekoliko razloga. Prije svega zato što je prva na našim prostorima, dakle ne samo u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj, koja se bavi odnosima s javnošću jedinicama lokalne samouprave. Mi znamo da je to iznimno specifično područje gdje morate povezivati cijelo vrijeme politiku i komunikaciju i to je područje koje je bilo prilično neistraženo čak i u širem europskom kontekstu donedavno. I upravo zbog toga su pojedini komunikacijski stručnjaci, među kojima je i sam kolega Martinović, koji su učili, radili i sami gradili pojedine standarde razvoja ove profesije. Zato kao vrhunski profesionalac koji je kovao svoj zanat na lokalnoj razini, ugrađivao je svoja znanja, a istodobno prateći nekakve globalne trendove, pokušao ih je prilagoditi isto tako lokalnim zahtjevima, jer znamo da sve ono što su napisali nama dragi američki autori ne možemo baš primijeniti ovdje i da ovdašnja politika ima neke svoje specifičnosti koje treba nadograditi svim tim stručnim znanjima. Znamo da je uloga komunikacijskog stručnjaka u političkoj sferi iznimno zahtjevna. Dakle, ima nekoliko šefova. S jedne strane ima gradonačelnika, načelnika, župana za kojega mora raditi, s druge strane ima građane, mora pomiriti privatni i javni interes, oni od njega očekuju da bude transparentan, otvoren, da bude njihov zastupnik kod centara moći, a s druge strane centri moći očekuju da gradi lijepu i dobru sliku prema javnosti. Zato bi se ovdje prisjetio poznatog njemačkog teoretičara Alberta Ekla, koji je rekao da stručnjaci u odnosima s javnošću moraju imati dva lica. Jedno je stalno okrenuto medijima javnosti, a drugo je stalno okrenuto svojim šefovima, onima iz politike, i jednima i drugima treba ispuniti na neki način njihova očekivanja. Njemci su isto relativno davno izbacili jednu dobru uzrečicu koja kaže: šta radi dobar PR-ovac? Radi dobre stvari i govori o tome. Tjera svoje šefove da budu otvoreni, transparentni u službi građana, da vuku dobre poteze, i ono što je gradonačelnik rekao, i onda nastoje to na sva zvona objaviti. Ako samo lijepo pričaju, a nema konkretnih poteza, onda je to propaganda koja ima kratkoga daha. A s druge strane, ako politika radi dobre stvari, a niko ne zna za to, onda je to promašaj i nije ulaganje u budućnost. Tako da je uloga stručnjaka u odnosima s javnošću, jedinicama lokalne samouprave, upravo povezivanje ta dva svijeta. Ono što mi je posebno drago, a to je kada netko iz naše Hercegovine najprije doktorira na komunikacijskom području, onda se dokaže u praksi i na kraju zakuca s jednom dobrom, kvalitetnom knjigom koja će se izučavati ne samo na sveučilištu u Mostaru, već i sveučilištu u Zagrebu, sveučilištu u Dubrovniku i nizu drugih veleučilišta i visokih znanstvenih institucija. Tako da evo, sa široko ga lansiramo uistinu jednu vrijednu knjigu koja će dugo
trajati. Drago mi isto tako što se u njoj koriste na pravi način iskustva i jedinica lokalne samouprave Hrvatske, ali Bosne i Hercegovine. I ono što nam je onako lijepo proturi autor, a to je na kraju da malo brendiramo i Široki Brijeg i našu županiju, tako da će svi u Hrvatskoj puno toga saznati o imidžu Širokoga Brijega koji je jako lijepo uklopljen na samome kraju. Knjiga je dakle iznimno korisna, informativna i sadržajna, pisana je razumljivim i jasnim stilom, pa će nedvojbeno pronaći svoju publiku ne samo među studentima i onima koji se bave odnosima s javnošću u lokalnoj samoupravi, već i među političarima i svima onima koji rade za javno dobro općenito. Zašto? Zato da bi postali svjesni i moći komuniciranja, a onda će biti korisna i široj javnosti koja je sve svjesnija svoje moći utjecanja na političke odluke i oblikovanje svoje budućnosti. Zato iskrene čestitke i čim otvorite knjigu vidjet ćete da nije samo pametna i sadržajna, već i jako lijepo i pomno dizajnirana, ilustrirana, tako da ćete uživati čitajući i sigurno puno toga citirati, a povrh svega primijeniti u praksi. Čestitke i hvala puno na prigodi da budem barem mali dijelić ove lijepe priče. Martinoviću na pozivu i čestitam na izdavanje ove knjige Odnos s javnošću jedinicama lokalne samouprave, a iznimna mi je čast da uz ovakve predstavljače evo imamo i naš četvero koji smo bili u toj prvoj generaciji studenata poslije diplomskog doktorskog studija Sveučilišta u Mostaru s područja komunikologije, dakle uz kolegu Martinovića, kolegicu Dedić, kolega Obradović i ja smo tu negdje studirali, tako da evo već nekih 18 godina imam priliku družiti se s kolegom Martinovićem i znam da je u biti kroz taj dugogodišnji rad kako u gradu Širokom Brijegu, tako i u drugim organizacijskim jedinicama javnih institucija, sada u civilnoj zaštiti, stjecao i ovo iskustvo u praktičnim odnosima s javnošću i u biti kroz ovih 18 godina se usavršavao i na znanstvenom polju, čemu svjedoče i njegove ranije knjige i objavljeni znanstveni i stručni radovi. Upravo ova knjiga, trenutno kruna njegove karijere, nazad neće na tome stati, kroz ovih preko 260 stranica pokazuje iznimno bogat sadržaj koji je autor podijelio u 10 poglavlja, gdje donosi i ta znanstvena i praktična iskustva i u stvari ovakvim pristupom samim odnosima s javnošću, analizirajući i odnose s javnošću, definirajući ih i definirajući lokalnu samoupravu, pokazuje da svi zaposlenici lokalne uprave, samouprave, znanstvenici, medijski djelatnici, pa i studenti, što vidimo po koncepciji knjige kroz ona pitanja za provjeru znanja, imaju priliku iz ovog jedinstvenog dijela stjecati znanja i primjenjivati ih u praksi. Naime, ako ćemo analizirati sve ovo što je autor kroz ovih 10 poglavlja predstavio javnosti, onda bismo uzeli puno vremena, tako da ću ja bitno skratiti u odnosu na onih 45 minuta na koje sam navikao. Naime, autor dakle definira i internu komunikaciju, strateško komuniciranje i kriznu komunikaciju, što je i sam svojim djelovanjem osjetio kroz rad u gradu Širokom Brijegu, a posebno
obaseže područje medija i odnosa s medijima. Naime, kako je profesor Skoko već kazao, autor pokušava pomiriti i jednu i drugu stranu u komunikacijskom procesu i putem medija uspostaviti razumijevanje koje jedinice lokalne samouprave trebaju graditi kod svojih ciljnih javnosti i upravo građanima pruža priliku da pravovremenim i cjelovitim informiranjem dobiju one informacije koje su presudne za njihov svakodnevni život. I u tom kontekstu autor prikazuje koja je uloga i važnost medija u svakodnevnoj komunikaciji tijela javne vlasti i na taj način uvodi nas u sljedeće poglavlje koje govori o internetu i odnosima s javnošću. I upravo u tom poglavlju donosi i neka istraživanja koja pokazuju na koji način suvremena tijela javne vlasti, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u Republici Hrvatskoj, koriste IT tehnologiju za komunikaciju s ciljnim javnostima, na koji način mogu predstaviti rezultate rada i na koji način u stvari mogu od javnosti zahtijevati da daje određene inpute o onome što je potrebno toj javnosti. U tom kontekstu se i mrežne stranice javnih tijela, prije svega u Republici Hrvatskoj, i razvijaju i tu autor dotiče onaj pravni aspekt pristupa informacijama, gdje u stvari pravi distinkciju između Zakona o slobodi pristupa informacijama u Bosni i Hercegovini i Zakona o pravu pristupa informacijama u Republici Hrvatskoj i pozicionira odnose s javnošću jedinica lokalne samouprave na onu razinu na koju i jedinice lokalne samouprave u Bosni i Hercegovini trebaju doći. Naime, tu imamo i postupak javnih rasprava koji treba biti što transparentniji. I autor kroz istraživanja pokazuje na kojoj razini su i stanje struke odnosa s javnošću u Bosni i Hercegovini, na koji način funkcioniraju mrežne stranice, kako su pozicionirani djelatnici uredima za odnose s javnošću, jesu to savjetnici, jesu to voditelji ureda, odsjeka ili na neki drugi način pozicionirani i kako bi u biti upravo ti ljudi trebali sudjelovati i u procesu donošenja odluka, ali i davati one informacije koje su bitne stanovništvu na određenom prostoru. Tako da autor i kroz posebno poglavlje iznosi koji su to utjecaj medija na razvoj i promociju participativne demokracije u jedinicama lokalne samouprave, gdje je i sam svjedočio procesu, dakle, prelaska Širokog Brijega i status općine u status grada i svim onim benefitima koji su iz toga slijedili i svakako u zaključnom poglavlju predstavlja imidž grada gdje posebno pozicionira Široki Brijeg i na taj način postavlja određen princip na koji bi se u biti trebao i brandirati grad, na koji bi se način trebao postavljati imidž i predstavljati sve ode identitetske smjernice jednoga grada i na kraju možemo kazati kako u stvari kroz prikazane rezultate istraživanja, sve ove teorijske koncepte koje je autor ugradio u ovo djelo na jedan vrlo sustavan, principijelan način, strukturiran kroz ovih 10 poglavlja, u stvari imamo djelo koje može poslužiti i praktičarima, i znanstvenicima, i studentima, ali i svim zaposlenicima javne uprave i nositeljima javnih dužnosti u radu s medijima i zbog toga zahvaljujem autoru na ovakvom djelu. Dopustite, kolega Obradović, da vas upitam, jeste li kada ste dolazili u Široki Brijeg primijetili neke promjene za ovih 11 godina, te kakvo je vaše viđenje nove knjige našeg prijatelja i kolege Drage Martinovića? Moje viđenje nećete ni vidjeti ni čuti, jer oni su sve rekli, molio sam Iliju i Božu da mi daju jednu stranicu da ja nešto pročitam, jer nisam pisao, obično ja i ne pišem, ali škrti ne daju. Znači 11 godina, pa bilo je toliko toga, ne znam što bih... Fra Mario došao. Propada mi koncepcija, ne znam što ću reći. Mislio sam se skinuti u donjem rublju ovdje, hodati po stolu, da bude nešto drugčije od Muse iz Skoke, ali ne mogu kad je on došao. Jeste vi čitali možda što je sve Severin napisao, samo zato što jadna nema novaca, pa nastupa u gaćicama. Nije u gaćicama, kako se ono zove? Bodiju, novohrvatski bodiju. E, što je sve napisao? Tako odustajem od toga, neću ništa. U zadnjih 11 godina, što bi se ja mogao sjetiti čega je bilo? Silano, što je bilo kuri, to je...
renovirao sam prizemlje. Eto, to mi je nešto, to da vi znate muke s kuhinjom, pa oni su, renovirao sam prizemlje. To su vam muke bile paklene. A je li jedan majstor uzeo predujam, promijenio mobit, molim. Je li ima neka poveznica sa Širokim? Pa naravno da ima, sad, zašto bi pričao da nema poveznice? Ana Marija, najbolja novinarka mostarska, i šire. I nema, jedan mi uzeo predujam, promijenio telefon, ode i predujam, i on drugi došao, slago, jedan počeo stavlja pločice ovako, no, kao pjesnička sloboda, i dok mi nisu preporučili dvojicu, došla dvojica, prvi ekonomist, prezime Soldo, ovo mu brat, inženjer, prezime Soldo, ovaj pravi troškovnik, onaj projekt, došla sutra dvojica lupat, pružam jedan ruku, ja sam Soldo, onaj četvrti već, ja sam Soldo, došli za 2-3 dana stavljati podlogu, ja sam Soldo, to za sa 6 Solda. Poslije vodoinstalater, njegov pomoćnik, Soldo, 8 komada. Poslije dolazi električar, njegov sin elektroničar, 10 ukupno, govori onaj prvi električar, ja sam Soldo, govorim ja onom drugom, i vi ste Soldo, kaže on meni, kako znaš? Pa kako neću znat, svi su Soldo. I neki štok puknu, govori stolar došao, ja sam Soldo, mi smo iz Širokog, mi ćemo to odnijeti za vikend, ta vrata, napravit ćemo mi to tamo u Širokom, to mi za 2-3 sata. A ja to tražim mjesecima, za 2-3 sata. I Soldo do Solda, Široki do Širokog, ja sretno danas dolazio, toliko tih muka, i kad god mi nešto padne na pamet, rješenje se zove Soldo. E sad, Ivana, gdje mi je Ivana? Jedna moja zvijezda, jedna od najboljih studentica svih generacija u Mostaru. Samo se podignite da vas vide. Ajde, molim vas, ko će mi... Ostanite, Ivana. Ma, samo malo. Ajde, pogodite joj prezime. Ajde, molim vas. Evo vi, ajde, pokušaj. Soldo, bravo. Dakle, evo sad možete sjest. Vidite kakva košarkašica, televizijska zvijezda, novinarka, sve. I sad, pošla tu raditi u taj, kako zove, fan shop u Široki. E, ali zbog nje, u tih 11 godina, novo je, da više... Ne patim samo zbog Hajduka, što nije prvak, nego i zbog Širokog, navijam za Široki. Zašto? Prezentirala je odnose s javnošću nogometnog i košarkaškog kluba Široki, i otad i cijela generacija i ja navijamo za Široki. Počeli navijati za Široki. I jedva sam živu glavu izvukao zbog toga. Tako. Jedva živu glavu izvukao. Poveli me poslije PRDS, znanstvene konferencije, u nekakvu pivnicu u Međugorje, tamo Bačva, ja nisam znao da postoje toliko velike Bačve, Bačva do Bačve, a ja ne pijem. A oni se, moraš probati ovo gutljaj, ne pijem, sve mi se uši zacrvenjile od tih gutljaja. I oni tu pričaju o odnosu s javnošću u sportu i tako dalje, i govori jedan uvaženi profesor, tako je, i svi mi navijamo za Zrinski, i plješću, oni skaču. Ja govorim, ja zbog Ivane Soldo navijam za Široki. Kad diže se kraj mene neki čovjek, ovako mišići mu tu iskočili, govori on, ovo je uvreda za mene, ja ne znam što ću učiniti. A ja govorim, ja idem probati jedan gutljaj vina. I bjež. Srećom, taj je sad trener Rijeke, otišao je, pa se ne bojim dolaziti u Mostar. Ali bilo je to opasno. I sad, moje donje rublje, ne znam kako bi vam ja to, fra Mario, gdje mi je? A molim te, ovako zatvori oči, molim te, ajde, nemoj zamjeriti. Gospođa Mirjana, ima li tu, javila se da će ona procijeniti to donje rublje. Je li tu? Gdje vam je supruga? A tu je. Evo, sad će ona to...
ocijeniti, evo, lijepo ga raširite. Ovo vam je moje donje rublje, bodi kao Severina. Jutro budim se, široki. Evo što ću vam govoriti, to vam je opisano u knjizi uvaženog kolege Drage Martinovića. Sport kao važna sastavnica imidža grada i promocije. Vidite ovo, ovaj stih, ne znam tko je smislio, to je u pjesmi, ali ovo je nešto izvrsno. Inače to što rade oni, ovo imaju, nije da nema nitko na svijetu, ima Real Madrid, ima Manchester City, Manchester United, imaju i manji klubove, onaj Beckham, ovo Miami i ima široki. Eto, pa kako ne, gdje mi je Rita? Plače. Pa ćemo li joj darovati? Zbog tebi jutro budim se. I sad, sve su mi ukrali, pisali. Jesu li što preskočili? Jesu. Ja sam slušao sam što govore. Jesu, preskočili su. Mislim, ne mogu sad puno toga uočiti, ali što nisu rekli. Ovo je znanstvena knjiga. Neću vam pogledati, to je sve Ilija, neću vam ni važnost, to je sve Božo rekao. Znanstvena knjiga. Ali ona ima jednu zanimljivost, a to je da je u njoj objavljena pjesma, poezija. Potom je jedinstvena Abe Šimića, pjesma o brijegu. Zamislite, u znanstvenoj knjizi. I sad kad sam ja to čitao, onaj rukopis, prvo sam mislio, čekaj, kako ne može ovo. Ali, ne hvatam ja odmah naprvo, ono kako stari auti. Ja vam volim old timere, pa ono treba 2-3 puta dok upali. Onda kad sam čitao drugi put, vidim, pa to je u stvari dobro. I to što je se sjetio uvrstiti pjesmu u knjigu, ne samo da je dobro, nego je i zanimljivo, korisno, i potom je ova knjiga ima dodatnu vrijednost. A što se tiče, što s njom učiniti? Pa ne treba ništa drugo, nego je ovako ove zvijezde poput Ivane Soldo i to koji se bavi odnosima s javnošću, dovoljno uzeti i po njoj raditi. Zaista je to tako temeljito sistematizirao i klasificirao da mu se ja divim. A ja vam to ne mogu i nemam te sposobnost, zato vam ja ovo i ne pišem, nego ovako malo improviziram. Ali kolega Drago može od početka. I znate tko vam je to prepoznao? Ana Marija Dedić, davnih dana. Ona je rekao, što je pametan, kako on to sve ovako lijepo složi, ko police. Civilna zaštita. Tako je, kao police. Jedno vrijedno djelo, ali treba raditi po njemu. Recimo, kad otvorite u Google, upišete široki brijeg, pa slike, pa pogledate TripAdvisor, koje slike izlaze kao naslovne za široki. Izlazi novi stari most u Mostaru. Znači da netko treba im poslati poruku i reći to nije široki. Onda kad se klikne na to, onda dođu slike i široko. Ali ima široki svašta. To je napisao kolega Martinović, crkva, samostanska riznica, sport, kulturna događanja, sve to lijepo navelo što je identitet širokog. Ali to mora svijeca, znate, da bi se imidž širokog pojačao. Je li to moguće? Ma jest. Samo treba ovo ići po redu, ne improvizirati poput mene, nego samo koristiti. Ovo je blago, bogatstvo. Zašto? Zato što je znanstvena, stručna je, mogu praktičari je koristiti i upotrebljiva je kao jedan vodič za nekoga tko počne raditi ili za nekoga tko dugo radi pa pogrešno radi. Drago, ja sam zaista, evo bilo mi je teško doći, ali sam nisam to mogao odbiti. Ne doći, ovo je zaista svečanost. I to vam isto pravi imidž širokog. Ovakvi autori i ove buduće zvijezde poput Ivane Soldo i tako dalje, ili do moje najnovije generacije Mostaru gdje je Iva Kraljević, nije ništa gradonačelnik, ja sam to pitao, već provjerio, jer da jes ne bi spominjao, ali kako mu nije ništa, onda možemo spomenuti, koja je isto izvrsna i vrhunska i tako dalje, ili nekadavno u Dubrovniku najbolja studentica Tina Barbarić i tako dalje. Dakle, ljudi su ti koji stvaraju grad, a treba i malo znanja, pa kad netko nešto uoči,
poput slika starog mosta u Mostaru za široki na TripAdvisor, ne treba samo reći a kretena ili idiota ili glupana ljudi moji, nego treba odmah, to su odnosi s javnošću, što svatko od nas bi trebao uraditi, samo im poslati poruku tko god je tamo da se to promijeni, da se to promijeni i ispravi. Ljudi su ti koji čine grad i to što sam ja vidio i onu prekrasnu zgradu Fealovu i nešto što meni treba, kako se ono zove, pomozite mi, što nemaju ni veliki gradovi, znam kako se zove, ali ne znate vi što meni treba, magnetna rezonansa ovdje u Široko i tako tih nekih tabli koje su vrlo zanimljive. A da vam ne govorim ono pleme solda koji to nema što ne mogu napraviti. Samo nešto što treba, odmah ima neki rođak soldo koji radi. E to je vrijednost ovakvih sredina. Manjih kojih, koliko ono, 30.000 ljudi, a 30.000 ljudi, ali tu se sve može pokriti. Eto, to je vrijednost toga i zbog toga mi nije bilo teško doći ovdje. Baš sam sretan i zbog knjige i zbog vas, a posebno zbog vas. Evo, u Dubrovniku skupiti, okupiti toliko ljudi na predstavljanje knjige, opet da nije Fra Mario, rekao bi, jedino da je ona knjiga, kako zove ona Nives, što je pisala, što je radila s nogometašima na stadionu i tako dalje, na takve knjige, ali na ovako nešto, ne. Eto, hvala vam lijepa. Ipak sve u dobro pre.
knjiga odnosi s javnošću u jedinicama lokalne samouprave. Autora doktora znanosti Drage Martinovića vrijedno je štivo koje sublimira vrlo složenu strukturu, funkcije i procese funkcioniranja jedinica lokalne samouprave i značaja odnosa s javnošću u ostvarenju ključnih ciljeva ovih administrativnih jedinica. Međutim, ciljevima svakako je stvaranje odnosa trajnog razumijevanja i povjerenja između građana i lokalnih jedinica samouprave, temeljem čega se treba stvoriti pozitivni ambijent za razvoj participativne demokracije kao preduvjeta za gospodarski, kulturni i socijalni razvoj društva. Autor piše jasnim znanstveno-publicističkim stilom koji će biti razumljiv znanstvenoj i akademskoj zajednici, ali i najširoj publici. Stoga je preporučujem kao neizostavno štivo u studentskim, akademskim, znanstvenim i kućnim bibliotekama, ali kao vrijedan priručnik za jedinice lokalne samouprave. Kolega Landeka je zaposlenik gradske uprave više od 20 desetljeća i jedan je od najiskusnijih praktičara odnosa s javnom u lokalnoj samoupravi u Bosni i Hercegovini. Miroslave, na koji način može ova knjiga koju večeras predstavljamo biti od pomoći vama i vašim kolegama u jedinicama lokalne samouprave i naravno, evo, zanima nas vaše stajalište o knjizi. Lijep pozdrav svima kolegama, predstavljačima i mom kolegi Dragi. Naravno, na kraju je najteže govoriti, ali možda i najlakše. Prethodnici su puno toga kazali, zato ću ja samo iznijeti par opaski koje sam uočio čitajući ovu knjigu. Ono što je važno naglasiti jeste da ova knjiga nije nastala preko noći, jer svjedoci smo da se puno njih tiska metodom copy-paste, bar danas je to lako, već kako i sam autor kazao, knjiga je nastajala, stvarana, klesana, brušena više od 10 godina. U njoj je sadržan njegov znanstveni i praktični rad i to je najbolja kombinacija, jer puno su bolje, praktičnije i vrijednije one knjige upravo koje spajaju praksu i teoriju. Jer kao što je kazao, ja ću citirati ovdje pjevača, ne nekog iz marketinga, teorije bez prakse je kao točak bez osovine, praksa bez teorije je kao slijepac na putu. Da je ova knjiga, kako bi se reklo, pogođena i da ona donosi novu vrijednost jer spaja odnose s javnošću u RH i Hrvatskoj i uspoređuje njihov rast. Također, to potvrđuje činjenica da su njeni nakladnici Savez općina i gradova Federacije Bosne i Hercegovine, čiji sam i ja suradnik i pozdravljam svog kolegu ovdje, i Hrvatska udruga za odnose s javnošću. Drago u svom predgovoru kaže kako je ponajviše razmišljao kako napisati knjigu da ona bude prihvatljiva, razumljiva, korisna, dojmljiva i studentima i profesorima i djelatnicima odnosu s javnošću i javnoj upravi. To je najteže postići, ali cijenim da je to Drago uspio i uvjeren sam da će ova knjiga biti odličan kompas, orijentir, povoljan vjetar za plovidbu, nemirnim morem svakog službenika za odnose s javnošću u lokalnoj samoupravi u Bosni i Hercegovini, jer kao što je ovdje i politički i svaki drugi život bar 3 puta teže i kompliciranije nego svim ostalim zemljama, tako i sa odnosima s javnošću. Hvala lijepo. Naše vrijeme lagano istječe, pa ću zamoliti poštovanog kolegu i prijatelja, autora knjige Odnosi s javnošću u jedinicama lokalne samouprave, doktora Dragu Martinovića, da nam se obrati za kraj. Hvala. Ja ću kratko na kraju se zahvaliti, to je uobičajeno, evo ja ću to sa zadovoljstvom učiniti, ali ću najprije, no što je profesor Skolko rekao, da nije profesor Skolko je citirao, a je tako možemo reći, onaj, da osoba službenih odnosa ima 2 lica, tako. E zato ću ja to sada iskoristiti i pozdravit ću ovdje sa nama ne samo gradonačelnika i našeg predsjednika vlade Predraga Čovića i našu, a moram reći tako, supruga mi je tu, ali ona zna sve, ona je našu dragu ministricu Blagicu Leko, evo to moram reći i iz razloga jer ću se svakako zahvaljivati svim sponzorima i donatorima, a evo mogu reći tako da mi je uz bivšeg ministra Kraljevića i evo, Blagica znači pomogla da bi ova knjiga ugledala svjetlo dana. Evo da ne zaboravim, evo ja ću i nastaviti sa ostalim, znači naravno tu je
grad Široki Brijeg, a uvijek na prvom mjestu. Zatim, evo ja sam to i naveo koji su to i Brončani, imamo u ovom Letko Brončani sponsor, ali ja ne bih institucija, jer tu je Miro Kraljeć, tu je grad Široki Brijeg, grad Ljubuški, gradonačelnik Markotić, općina Posušje, gradonačelnik Begić, općina Grude, Ljubo Grizec, skupština županije Zapadno-Hercegovačko je moj prijatelj Ivan Jelčić, logotip Željko Spajić, ostali sponzori, evo, i njih ću naravno spomenuti, nisu ni malo manje važni, to su onaj agencija Centar Siguro, moj prijatelj Robert sa, evo, osiguranjima, Croatia osiguranje, ja sa Centralno osiguranje, zatim javno poduzeće vodovodi kanalizacije Pero Kožul, evo, Vrtovi Sunca, Vino Matiša, meni najdraže, to je moj prijatelj Jure, javna ustanova Coming Dragan, evo tu je i Dragan, pozdravljam ga, javno komunalno poduzeće Čistoća, tu je Zoran ravnatelj i Voda Leda, evo Stipe Čipa, tako da stvarno istim sam imao dužnost i morao sam ih sve spomenuti i moram spomenuti svoju obitelj. Tu je moj, pored gradonačelnika, moj sin, moja supruga, moja kćerka Mihaela, moj sin Petar, moram tako reći, kćerka Mihaela. Iza Petra je kćerka Petra sa svojom obitelji, zatim tu je moja i sestra, evo svi, evo, stvar nema nas puno, tu je moja sestra, imam još jedna, ali ona nije tu u Njemačkoj, moja sestra sa svojim suprugom, isto tako, tako da stvarno to, evo, uistinu, ovo nije ono kurtoazno da se spomene obitelj, ja to tako stvarno mislim i to je uistinu tako. Isto tako, ja sam ovdje natuknio da ne bi slučajno da ne bi zaboravio, opet ću nekoga sigurno zaboraviti, ali evo ja moram spomenuti ovdje moga mentora na doktorskoj disertaciji i recenzenta Naila Kurtića, umrljenog profesora sa univerziteta u Tuzli, koji nije mogao, evo, večeras biti s nama, bolestan je, pa evo ja sam stvarno nekako osjećam da ga moram spomenuti. A sada jedno veliko, veliko hvala, a vidio sam da je došao Saša Šantić. Saša Šantić, on je likovno oblikovao ovu knjigu i čak sam imao, ali ja neću biti kriv, jer to je Saša Šantić će biti kriv, jer sam imao to kada sam bio u Zagrebu na nekim mjestima i kada sam ponio knjigu na nekoliko mjesta, pa su mi rekli za naslovnicu, a dobro gospodine Martinović, što vam je ovo? Znači, ja sam bubnio koji stopa, pa sliči na Banovinu Hrvatsku, ali evo, nije to bilo onaj predmet moje knjige, evo vidite, to je, znači, on je ilustrirao sa svih web stranica koje sam ja istraživao sam 20 županija u Republici Hrvatskoj, 10 županija u Bosni i Hercegovini, 6 gradova u Republici Srpskoj i Brčko distrikt, i tako da je on, evo, složio i uistinu, i naravno, ne samo to, on je svako poglavlje likovno oblikovao, evo ja stvarno, ona, i sve pohvale mom, evo, prijatelju, mogu tako reći. A zatim i ništa manje, možda malo manje, ali nije puno manje, uredniku Tomislavu, grafičkom uredniku Tomislavu Spajiću, koji je to sve ipak ukomponirao, ono, i da je to stvarno, evo, meni, ja sam pre zadovoljan. A ima, tu sam napisao, još jednom moram spomenuti, svoju lektoricu, čer Petra. Ona je lektorirala knjigu. A tu je za nas isto tako, ja ih moram nazvat volonteri, ali s obzirom da oni predsjedniče rade kod mene, na kako bi ih nazvao, koji mi pomažu, to su Paula i Srećko, koji su stvarno pomogli, i tu je Davor isto tako, koji su mi pomagali cijelo vrijeme ove teške stvari, pa evo, mislim da nisam bar zaupotrijebio puno, ali evo, možda malo. Dalje je naravno, na kraju je, većinom je šlag, na kraju, evo, zahvaljujem svojim predstavljačima koje uistinu sam stvarno, ovo što sam na početku rekao, evo, čekao sam i dočekao i
moga, evo, mogu sada reći slobodno, evo, odano smo, evo, znamo se, ali kolegu i prijatelja Božu Skoku, kojim je uistinu bilo nešto ono, mislim da, evo, njegovo ime je poznato puno šire nego ovdje kod nas, u stvari više u Hrvatskoj, pa evo i Hercegovini, i Bosni i Hercegovini, pa i šire. Mog kolegu sa poslijediplomskom, Iliju Musa, koliko sam ja zapisao, ne znam sad da neću pogriješiti, možda godinu, ali onaj, mislim da je 27. godini doktorirao jedan, mislim da jedan, je 27. Tu je, ne, ja vidiš, pogodio sam, jedan od najmlađih, mislim, možda čak i najmlađih doktor znanosti u Bosni i Hercegovini, možda čak i, evo, ne znam, u Hrvatskoj. Tako je, tako da mi je uistinu, evo, zadovoljstvo da je tu sa nama Ilija. Đorđe, a ne znam, ja ako nešto kažem da će o meni vratiti, to da nisam baš onaj, nisam spreman na ni na... Neću govoriti poslije autora. Đorđe, u istinu, evo, dugo se godina znamo, evo, kao što je Ana Marija rekla, onaj, on je predstavio moju prvu knjigu, ista je ova dvorana bila, čini mi se. Možda smo bili okrenuti drugčije, onaj, ali je isto i stvarno u istinu, onaj, evo, prijatelj. I on inače i predaje i na sveučilištu u Mostaru, to Ana Marija nije rekla, jema, ona je. Dalje, moj prijatelj, isto tako, dugogodišnji prijatelj Miroslav, stvarno, mi smo dugo surađujemo i kada sam ja radio u gradskoj upravi, puno mi je pomagao jer on je već bio prije mene, znači malo je stariji od mene, evo tako. ja. Ona, i naravno moja kolegica draga Ana Marija, tu je Marinko, se negdje sakrije tamo, Marinko, nemoj ona, tamo bježati, ali tu su i ove skromne moje rođakinje Jelena i Marija, uistinu, ona, i ja sam ih, moram to sada reći, ona, ja sad, ona, govorim njima, znaš, ipak ćete vi nastupiti, pa kako ću ja vama to, ništa, oni su lijepo napisali, evo, nemam taj, stvari, kod Ane, taj, onaj, ta poruka, onaj, da je njima to drago, da je to njima čaj, da je to i stvarno smo istinu dirnule, evo, sa njihovim nastupom, ali nadam se da će oni još koju pjesmu otpijeti, je li tako? Još će koju, osim ove zadnje, je li tako? Tako da, onaj, evo i na kraju, vidim Silvano tu, evo, Silvano tu, onaj, pozdravljam. Znači, na kraju, evo, sve vas još jednom, jednom pozdravljam, hvala vam još jednom što ste uistinu mi uveličali ovaj dan, evo, ne, možda i ovu godinu, evo, mogu tako slobodno reći. Hvala vam.